Ja sam Nika Klepac, kadetska evropska prvakinja u taekwondou i pozdravljam sve gledatelje Sportske televizije. Počela sam trenirati prije točno 5 godina, nakon što je moj mlađi brat krenuo. Mama je rekla da bi to bio sport za mene, ali ja sam se uporno protivila tome. No nakon 2 treninga, mami sam bila jako zahvalna i bila sam presretna jer sam se našla u tome. Napravila si jedan veliki rezultat. Superiorno si odradila svih 5 borbi u Bukureštu. Pa na malo reci svoje impresije s tog turnira. Pa dakle, prije turnira imali smo pripreme sa reprezentacijom, ali i sa klubom. A tamo smo išli 3-4 dana prije i uz, znači, druženje. Bili smo svaki dan tamo u dvorani da malo vidimo kakva je atmosfera. I kada je došao dan borbe, već sam bila potpuno spremna i navikla sam na sve to, tako da nije bilo problema. Kakva je bila konkurencija? Odakle su bile tvoje protivnice? Dakle, cure su bile, mislim, iz cijele Europe, ali moje protivnice su konkretno bile iz Austrije, Albanije, Srbije, Grčke i Rusije. Odradila si 5 borbi, sve borbe su bile superiorne bez praktički izgubljenog poena. Pa da, to je, znači, plod cijelog ljeta treniranja, 2 treninga dnevno i jednostavno mislim da to ne bi bilo moguće bez tih treninga, a i bila sam na vrhuncu svoje karijere sad. U finalu se borila s Ruskinjom, pa nam malo reci svoje impresije. Kako si se pripremila za to finale i jesi očekivala da ćeš pobijediti? Pa ja sam došla sam u Rumunjsku po to zlato jer sam to jako htjela, zato sam trenirala cijelo ljeto. I prije finala nisam imala puno vremena između polufinala i finala. I bila sam malčice nervozna jer sam znala da je ta cura, znači ja i ona smo bile najbolje u Europi u toj kategoriji i nervoza me malo ponjela, ali kada sam stala na tatami sve je prestalo i dala sam sve od sebe. Kakav je osjećaj biti prvakinja Europe? Pa odličan je osjećaj, to nisam nikada očekivala osim kada sam sad krenula na Europsko. Bilo je odlično i jednostavno uz ekipu koja me podržavala cijelo vrijeme i koji su navijali, bilo je još bolje. Analiziraj malo sebe, u čemu si najbolja, a što bi trebalo možda još trenirati da bi bila bolja? Pa mislim, ja sam relativno fleksibilna, to mogu visoke udarce izvoditi, ali trebala bi još malo poraditi na toj brzini. To je nešto što me još jedina malo smeta. Kakva je komunikacija s tvojim trenerom? Što ti je on rekao prije samog finala i koje upute ti je dao? Pa rekao mi je, znači, prvu rundu kao i uvijek analiziram protivnika i da odmah na početku postavim dominaciju, da pokažem šta ja radim i da ja držim tempo u borbi, tako da mogu, čak i ako krene gubi, da se mogu vratiti i da se bude sa borbom. Znači, ti savjeti su urodili itekako plodom što si pokazala u toj finalnoj borbi? Pa da, trener je dao odlične savjete i slušala sam ga cijelu borbu. Iako nekad znam dati malo svojeg, znači onog što ja mislim da je najbolje, ali trenera se treba slušati. Reci, kako usklađuješ sportske obaveze, treninge, putovanja sa školskim obavezama? Znači, ujutro odlazak u školu u 8 sati, u školi sam do 2. Naporno je u školi, ima puno gradiva, a popodne kada se vratim, sve lijepo ponovim, ručam, napišem zadaće, naučim za sljedeći dan i na večer je trening. Nakon treninga vratim se doma, još sve ponovim i idem spavati. I tako svaki dan. Koji su tvoji još rezultati koje možeš izdvojiti najbolje? Pa bila sam druga na Croatia Openu. To je dakle najjače natjecanje u Hrvatskoj. Osvojila sam također prvo mjesto na President Cupu u Bonu ove godine. Kako sam se i kvalificirala direktno za Europsko. Bila sam prva i u Sloveniji. I to su moji najznačajniji rezultati. Što za tebe znači taekwondo? Što za tebe znači ovaj sport? Pa ovaj sport, meni je to cijeli život i ja bi za taj sport, znači, dala bi sve i trenirala bi kao što sam trenirala cijelo ljeto. Odrekla bi se druženja i svega za taekwondo i za natjecanje. Završila si sa kadetskim stažom, odnosno više nisi u selekciji kadetkinja. Sad sljedeće godine, odnosno ove, nastupaš u jačoj juniorskoj selekciji. Kakvi su tu planovi? Pa u juniore ću krenuti kao i u prvo godine kadeta, idem vidjeti kakva je tamo konkurencija i dati sve od sebe da to što bolje prođe kao i u kadetima. I možeš nam najaviti sljedeće natjecanje na kojem ćeš nastupati?
Nastupat ću za mjesec i tjedan dana u Beogradu na Serbia Openu i nadam se da će tamo proći sve odlično i da ću sve od sebe.